Dobar večer svima. Večera sam izuzetno dobre volje jer sam konačno postala svjesna i konačno sebi priznala ako se nešto ne učini ili nešto ne učinim iz svog života, ako nešto ne poduzmem, ako se nastavim zavaravati i uvjeravati u krive spoznaje, da ću doživjeti konačni pad. Da je to jedna karta bez povratka, da ću izgubiti apsolutno sve ljudske emocije, da ću postati kritični zombi ovog vremena, da će me izbjegavati znani i neznani, da ću izgubiti putnike i suputnike, ostati usamljena u mnoštvu i dotaknuti dno, čak ću doći ispod dna. I da li ću kao takva moći više biti svjesna da li sam sretna ili nesretna, jesam li živa ili mrtva, tko sam, zašto sam, gdje sam, s kim sam. Mnogo je tu pitanja, puno se traži odgovora, ali kad postanem konačno svjesna, dok nosim glavu tamo gdje joj treba biti mjesto i dok imam nešto u njoj, sa čime mogu jedino ja osobno raspolagati, pobrinuti se za sebe, bolje mi je tako nego nositi glavu u torbi ili ostati bez glave ili ostati bez same sebe. Jer kad izgubim sebe, onda ću sigurno tu kartu bez povratka staviti u džep i otputovati sa njom, biti živa, a zapravo biti emotivno mrtva. Da to svi ne bi doživjeli konačni pad, vidiš, konačni prad ili prag, već sam počela fuflati od straha da mi se ne dogodi to konačno. Dobro večer, Kruno. Dobro večer. Dobro večer svima. Ovo je veseli dan. Ovo je dan za pamćenje. Povijesni dan. A zašto? Zašto? Odlično. Očekivao sam to pitanje. Taj zašto? Pa zato što pričamo o konačnom padu. Konačno o njegovoj mogućnosti. Da. I moram sa velikim veseljem to podijeliti sa tobom i sa sobom i sa vama, dragi naši. Sa nacijom. Gledatelji, slušatelji, kogod bili. Moje ushićenje je nepatvorene prirode i jednostavno... Postalo ti je sve jasno. Ovo... Nemoj zaplakati. Gotovo da mi... Ne, ti se trebaš veseliti. Ne, tako je, trebamo se veseliti, ali da. Ovo... Na... Ovo... Ovo skoro smo suze tek prema. Ova takozvana... Knedla u grlu koja ti je zapela. Da, oče zapet. To ti je posljedica. Zapet. Da, oče zapeti ta kost u grlu. Oče onaj ubosti i ogrebati. I luk i strijela zapnu se. Oni se napnu. Ali najgore je što smo mi kao ljudi zapeli. Da. Negdje, niti na početku, ni u sredini, ni na kraju. Gdje smo mi zapravo, u kojoj smo mi orbiti, oko čega se mi vrtimo, krećemo... Gdje je naša suština? Pa znači kad nešto nije definirano, kad je sve nedorečeno, onda smo u istinu zapeli u ničemu, jer smo na ničemu i ne znamo na čemu smo. Ako me razumiješ, šta se s nama događa? Ne znamo kako stvari stoje kad svi pričaju priču, svi, sve ćemo uključiti pa nećemo biti iznimni. Jer koja nema ni glavu, ni repa. To su nas učili još kad smo bili mali. Bio je to onako... Meni je bilo baš lijepo u osnovnoj školi, u 80-ima. Nisu te tukli? Ne, nisu me tukli. Niko me nije tuko. I bilo je puno bolje nego kasnije. Nisu te... A recimo današnjoj djeci mislim da je to... I to je izravna kritika na prihvaćanje vrlo loših ovih zapadnjačkih, tako se to kaže, striktno. A čuj, ovo su moderna vremena. To je izravna kritika ovih obrazovnih sustava. Pa vidimo što se događa, pa ruši se cijela Evropa. Ljudi pogibaju u napadima terorističkima. Sve sam to davno pisao.
Tako da ne mogu više hiniti veselje. To me naravno ne može razveseliti, jer stvarno ja smatram da je svatko najvažniji i da ima to ljudsko pravo nekako na život, dogodi on moguć, jel, njemu, da mu ga se ne bi trebalo na silu oduzimati, jer za tim nema niti potrebe. Ali ovo što se sad događa, veselje me ispunjava kad već nitko ne želi pokazati interes. Dakle, interes, bravo. Stati malo na loptu. Ostalo, ajmo ovako, možda je već kasno, jer znaš, kada maltretiraš druge, kada si licemjer, imaš duple standarde, kada napadaš druge cijele zemlje, narode, ne? Onda nije uopće čudo, pričali smo o tome ovdje, da jednog dana će se to kao bumerang vratiti. I naravno da opet se sad i dalje vrši nad pripadnicima tih nekih drugih naroda, recimo kod ti izbjeglicama, migrantima, potpuna demonizacija, samo na osnovu toga što su različiti ili što ih je neka zemlja pustila, druga je sagradila žicu, što opet nije točno, jel? Uvijek će ti biti poneki fanatični pojedinci koji će iskoristiti upravo cijeli taj metež da napravi takve strašne stvari, strašna djela. I što se sada čudite? Što se čudimo? Nemamo niti pravo se čuditi. A ja mislim zapravo ostalo, da se nitko više ni ne čudi, zato što više se ne znamo ni čuditi, ali ja ću to definirati ovako, ja to gledam ovako. Ja ću se, ako se želim fiksati film, onda ću reći kako me svi prihvaćaju, kako sam predivna osoba. Tako meka ne rađa sam, pa to možeš, tako tisućljeće. Ali ako ću biti svjesna sebe, onda ću biti svjesna mogućnosti da me jedni vole, drugi odbacuju, treći maze, četvrti gaze i tako dalje. Pa da je tako nekako je najnormalnije. Naravno, ali ono čega želim biti najsvjesnija, to je da li sam ja prihvatila sebe. Da li sam se prihvatila kao jedno tako zvano ljudsko biće sa mogućnošću i pada i uspona kroz život, sa mogućnošću da mi se kroz ovaj period životni koji je vrlo kratak, ako ćemo iskreno, jer danas jesi, sutra nisi, nikad ne znaš gdje te pogodi nevolja, ali biti svjestan svake ove činjenice svoga postojanja, znači čemu nervoza, čemu takvo divljanje, čemu svi nešto dokazuju, pokazuju, prikazuju. A zapravo na kraju krajeva će svi završiti na istom mjestu. Zanimljivo, nikog se neće pamtiti. Pa zato i kažem, na kraju se treba smijati, jer ako stvarno ne možeš kroz zid i tu žicu toga i takvog ponašanja proći, onda mi mora postati više traj komično. To stvarno su takve laži, takve histerije. Kao da niko ne zna kako je do nečeg došlo. Sve se vrlo dobro zna. Sve je vrlo jasno. Ali nema samo se, što se ne želi to prihvatiti. Ne želi se tako predstaviti. Da, ali možda se nema i nešto više za učiniti. Nešto konkretno. Nešto... Pa gledaj, možda i nema. Ali svi smo znali cijelo vrijeme. Ne možemo se ponašati superiorno prema svima drugima, jel? Tu glumatat. Znali smo kamo sve može otići. Ja ću se tu složiti s tobom. Večera ćemo biti vrlo žustri. Iako sam ja i dalje izuzetno dobre volje. Ne, ma ja sam na sedmom nebu. Da, ja sam čak izvan neba otišla, jer meni je sve jasno kao najjasniji dan. Danas je inače svjetlo pojačano kad sunce opandrlji po zemlji. Pa, znaš, prosvjetljenije je sve. Međutim, rekao si jednu rečenicu, moram te nadopuniti, rekao si jednu rečenicu da sve se zna i zašto se ljudi tako ponašaju. Ne, pa ovo što se događa, teroristički napad i potpuna rasapove nakaradne unije i sve ostalo. Nije čudno, ali hoću reći kad se već sada izgleda, ne znam iz kojih razloga točno i namjere, niti me zanima, ali stvorio metež, kaos. Naravno da će onda
po cijelom ovom našem kontinentu, jel, isplivati na površinu oni najgori, najfanatičniji elementi. Bilo koje vjere, bilo kojeg naroda, svakog. Samo je onda nadalje pitanje kako se s tim nositi, jel? Jer u istinu onda možemo postaviti sljedeće pak pitanje. Da ne bi uslijedio nekakav konačni pad ili nešto što je vrlo blizu tome. Jer onda, pa, dragi moji, baš povratka iz te jame neće biti. Slušaj, bilo je uvijek onih nadobudnih, preambicioznih, oni koji su željeli puno toga za sebe pridobiti, osvojiti, tako zauzeti i tako dalje. Međutim, da, povijest je dokazala kako su obično takvi završavali, ali povijest očito nikog nije ništa podučila, pa bi možda bilo dobro ili prekinuti ili se njome ne baviti. Ali stvar je u tome da sve polazi zapravo od pojedinca. Jedan pojedinac kao pojedinac nema što učiniti, zato što po ovom izlaganju i primjećivanju svega i izjavama koje slušam svakog dana, zaključila sam da se ljudi kunu u veliku ljubav prema svemu. Međutim, ovdje niko nikog ne voli na ovom svijetu, doslovno, niti preneseno. Znaš, ovo je sve nekakva kvazimodo ljubavna priča, gdje danas te volim, a sutra te ne mogu smisliti. To je poput one jedne rečenice, podnosim, znaš, jako te volim, ali te ne podnosim. Znaš, tako da... Yes. Yes, yes. Ali ljudi žmire, vole ljudi sebi izbijati oči, znaš, začepljivati uši, rezati sami sebi vratove, vaditi svoja vlastita srca, i lupati se o prsa, ali ne poput onih pametnih životinja zvanih majmunčići ili gorile i tako dalje. Nemamo mi više onaj instinkt čovjeka. Da, ali primijetio sam da vole i druge. Da su ljudi često sadisti. Pa onda, ako moram baš uspoređivati, radije ću po sebi nego po drugom. Mlati po sebi. Pa to bi... Svatko trebao ponekad napraviti, pa što god ko rekao, popularna psihologija, ideologija ili tehnologija. Ali dobro, o tom potom. Konačni pad, da, mogućnost je uvijek tu. Ali ono što se događa je da imamo mnoštvo padova. Na svim područjima. Bravo, na svim područjima, u većini društava. Uzmo samo Europu, ali ide to i šire. Cijeli svijet, svi smo mi u jednom loncu. Kotlu. I to je ono što je zabrinjavajući trend. Kada ih se dovoljno nađe u jednoj točki, kritičnoj. Davno si napisala knjigu i radio sam s tobom na njoj i znam što si napisala i na što si ciljalo. Tako je. Kada ih se nakupi dovoljno i u određenom trenutku, onda uistinu može doći do jednog globalnog pada. Kao što smo imali primjere recimo sa onom krizom koju su onda još napumpali, jer oni vole napraviti još veću krizu, tako da su ljudi uvijek u strahu, jer onda će sve drugčije. Uglavnom, vole manevrirati, ono, kontrolirati ljude. Zavadi pa vladaj. I dalje vrijedi, jel? Vrijedi uvijek. Da. I to također, jel? Ali ako se to desi ne samo recimo u nekakvoj ekonomskom smislu, jel? Ako se desi kao što smo ovdje naglašavali, na primjer, u duhovnom smislu, duhovna situacija vremena, što je Jaspers davno napisao, pa onda još neka polja bitna za čovjeka, dakle, umna, mentalna, emotivna, naravno, to je prisutno i ova egzistencijalna, jel? Pa naravno, onda i svi ti vanjski faktori i fazni pomaci u tome gdje ljudi žive, koji ljudi žive, što se događa, gdje moraju bježati, gdje se moraju dizati zidovi, rušiti zidovi, graditi nova naselja, ilegalna i tako dalje. U jednom trenutku, ako se sve spoji, onda bi mogao taj konačni pad
uistinu biti konačan, odnosno izgledati kataklizmično. Tu bi mogli stvarno više ne reći, a gle, one tamo, da, di su oni od nas, šta to ima veze s nama. Odjednom bi se moglo dogoditi poput jednog plimnog vala koji će... Praska, novi prasak. Da, ovo će biti mali, ga možemo ja zvati, kažem, jer mi smo mali kamenčić. Ja ti kažem da... Taj bi mogao biti gadan. E, ali... I za oporak bi možda ga ni nema. Pa gledaj, ako ti kreneš od... Ali ja to pričam sa veseljem, nikako pesimistično, jer nakon toliko sumanutosti u politikama... Potrebno je prorijediti. Te sitne elite, tih sitnih dušica, onda više nemam šta za reći. Mogu se boriti jedino za svoj goli život. To je ono što je ostalo. Uspio, ne uspio. Skineš se gol, protrčiš, razumiješ, gradom. Vjeruj mi, nećeš biti primijećen. To ti sve govori. Pa nisam ni rekao da trebam biti primijećen. Ja ću se rađe sakriti. Pa to je konačni pad. Ona Japanac što je ratao do 78. U šumi. Još je njima bio drugi svjetski rat. Jedan čovjek koji što je izgubio radio vezu. Nisam se objavili. Ja mislim koji na njegovom mjestu. Pokušam se zamisliti ono. Tipa... U Maksimirskoj šumi, ne? A još bi ti bilo dobro. Ne do dragi Bog uvijek na našoj strani, da je sad opet neki rat napali nas Mađari, šta ja znam, isprike susjedima. To je čisto primjera radi. I sad ono, borba traje, ja 20 godina završio rat, 15 godina prije, ne? Da. Pokušao sam ga shvatiti. Osjetio bi. Koji što on je želio izbjeći konačni pad. Da, da, on se borio do samoga kraja. I kad je kraj, već i poslije kraja. To je ono što je fascinantno. Dakle, ako se prekine veza, jer na kraju su se ipak mnogi Japanci, na žalost ili sreću, predali, on nije znao. Rekao si riječ veza. Veza se odavno prekinula, veza je pukla, veza nikad nije možda ni postojala čovjeka s čovjekom. Ovo zadnje je možda najtočnije. To je samo bila iluzija da smo mi usko, umno, pa onda mentalno, pa tjelesno se mi povezujemo, nadovezujemo, uvezujemo jedan u drugog i tako dalje. Ali mislim da mi zapravo doživljavamo konačni pad duševni. Kad čovjek krene, jer mi smo odsutni duhom, mi uopće ne znamo šta pričamo, mi ne slušamo nikoga, mi smo negdje izvan vertikale. Ja uopće ne znam u kojem se mi svemiru nalazimo svi zajedno. Ovo je sad jedna nova vrsta svemira, a mi smo nova vrsta van zemaljaca na zemlji. I normalno nesnalažljivost nam je došla do vrhunca. Ali naše veze koje bi nas trebale zapravo podizati sa dna, one nas upravo zato što su nam veze bez veze stavljaju ispod dna i unutar sebe, s obzirom da smo doživjeli taj jedan duševni krah, mi nemamo više toliko smisla, ama baš za ništa, i olako prihvaćamo sve zdravo za gotovo. To je tako, ja to ne mogu ništa kao pojedinac. Jurimo, žurimo, nešto kao kemijamo, svi smo jako veliki kemičari života, zapravo smo, to nema naziva. Ali davno smo to najavljivali, mnogi su to najavljivali. To neće biti dobro, ne možeš sve prihvaćati zdravo za gotovo, evo ti servirano, ok, uzimam, znači gubi se mišljenje. Drugi kontroliraju svaku tvoju misao, pokret, način na koji će se ponašati, živjeti, kako bi to valjda trebalo, jel? Dakle, nije moglo završiti dobro taj konformizam, nesagledavanje cjeline i evo nas danas. Imam se pravo veseliti. Znaš zašto? Jer i ja ću zajedno na dno sa svima. Sad imam pravo što hoću. Sad više nema mi granice mom veselju. Možda bude totalno suludo veselje.
A, da, da, da. To je kao ono kad dođe do jednog velikog, znaš što me to podsjeća, do jedne velike kataklizme u životu, one malo globalnije, jel? Onda neki idu krasti, znaš, to mi jako zanima. Da, jer oni, da će oni opstati. Da, oni mi oni će naći, što je snimak tsunami koji je rao na njega. Da, da. Mislim ali, da je brži od tsunami. Da, ali ja ću još uvijek ovako reći. Ovu kartu bez povratka ja još uvijek ne bi potpisala ako se mi hladnom vodom operemo iznutra i izvana, znaš, peremo se ovo izvana čak i previše, već smo cijeli epitel zgurili. Ne bi ja ništa potpisao, ti si potpuno u pravu. Odlično rečeno. Ovo nije nikakav pesimizam. Ne, ovo je zapravo, ovo je realizam. Ovo je buđenje, ovo se zove buđenje, jer trebali bi se iz mrtvila probuditi, jer mi smo mrtve duše, kao što je rekao Gogolj. Potpuno se slažem sa njim. Ali ili živo je lutke, mi više ne nalikujemo na ona iskonska ljudska bića koja su stvarna i nego kao da smo iluzorni ili možda virtualni. Jer mi se tako i ponašamo jedni prema drugima virtualno. Da, ali ja odbijam biti prikazan, sablazan. Tako je. Simulacija. Znači, točno. Samoga sebe, ne? Točno. I neću. Možda je zadnje vrijeme, možda smo na zadnjoj postaji, ja ću to tako reći, prije samoga kraja, na zadnjoj postaji da se iskupimo. Možda smo na zadnjoj postaji da se pokajemo. Možda smo na zadnjoj postaji da sami sebe ispovjedimo samima sebi što si činimo, jer teško ćemo se mi izvući sa bilo kakvim pokorama kroz život, ako ne odredimo vlastitu si pokoru, ne potpišemo da ćemo održati tu pokoru, i ako se dalje prijetimo, i ako dalje budemo izazivači, i ako dalje budemo osvajači, ili toliko sigurni u sebe da nas nitko ne može poraziti, pokoriti, da smo ovdje neka i izuzetna ljudska vrsta, a zapravo kakvi smo to jednog dana. Znamo od kud je to krenulo. Ovaj, ne bi opet se vraćao tim. Ovaj, uopće nisu vredni spomena te spodobe. Ovaj. Nije važno od kud je krenulo. Važno je da svi krenemo od sebe. Da... A važno je u smislu da ih bar više onda nema. Pa znaš, pa bi možda i bila ta nada koju ti spominješ. A to će bi sljedeći. Uvijek dođu sljedeći. Znaš, to je u čekaoni, je uvijek puno ljudi. A dobro, da, ostalo, kad se isprazni, znaš. Sve kaže, imperije, da, sva carstva. Sljedeći molim, znaš. Kad padaju, da. Tako je. Sljedeći zapravo molim do sljedeće epizode. Tako je, uvijek je sljedeće. Zlo se proguta na kraju samo, izgori samo, to je činjenica od koje nikad nitko neće pobjeći koliko god pokušava. Ja ne bi se tu složio. To ćemo jednom se jako, vidjet ćeš, to je taj bumerang. Vidjet ćemo koliko je situacija trenutno banalna. Treba dakle, bez razloga i korijena, jer ih nitko ne želi priznati kako je došlo do određene situacije. A možda se neki dakle, ljudi preispituju. Opću situaciju današnje Europe. Pa, a onda naša gledaj, zemlja na svog susjedstva. Za to bi nam trebalo puno vremena, imamo još vrlo kratko vremena. Ja rekao sam samo, uzmi u obzir. Zapravo treba sve uzeti u obzir, a vi uzmite u obzir da Centar Vera Čudina radi svakog dana od 11 do 19 sati. Sve svoju problematičnu situaciju u bilo koje do vrste kraja možete radimo kod nas riješiti, da tako se izrazim. Karta bez povratka još uvijek ne treba ili kartu bez povratka kupovati niti potpisivati. Sve izmjene su moguće. Ispravci su još uvijek mogući dok ne dođe do konačnog pada, a to je duševnog gubitka samog sebe. Kad čovjek više nije čovjek nego postaje kreatura, e onda je upitan povratak. Dok još uvijek nismo takvi, dok ima u nama imalo snage, moći, ljubavi, bilo čega, da se podignemo sa dna, a Centar Vera Čudina upravo tome služi, da vas podiže sa dna i pošalje u neko barem bolje sutra. Potrudite se razmišljati o tom konačnom padu, o svom duševnom stanju, što je jako važno. Puno imamo lijepih stvari za vas u Centru Vera Čudina, kakvih, na koji način se možete i sami pomoći. Zato se također obratite u Centar Vera Čudina. I mi smo, eto, došli
vrlo blizu kraja. Opet ćemo reći do sljedeće emisije, to je ono što ti ja kažem. Uvijek će biti sljedeći koji će biti izazivač. Ali važno je da li će onaj kojeg izazivaju ostati dovoljno priseban, prisutan, svjestan onoga što mu drugi čini i kakvu posljedicu može očekivati suprotstavljajući se i kakav način pronaći u tom suprotstavljanju. Način suprotstavljanja je zapravo najvažniji element koji održava sve. Došli smo do kraja. Ja ću najaviti još iduću temu. I mi kao ljudi imamo vrlo neobične promjene raspoloženja iz minute u minutu. Što je uzročnik toga, saznat ćemo sljedećeg puta, sljedeće srijede. Do tada, laku noć. Laku.